Pogledajte nebo puno zvijezda. Odaberite svoju. Neka ona bude vaša vodilja, vaš dio beskrajnog prostranstva. Upravo tu, ispod tog zvijezdanog neba, nalazi se planeta koju zovemo Dom. Upoznajmo je zajedno. Krenimo na put oko svijeta. U prošloj epizodi serijala o doživljajima prve BH ekspedicije na putu oko svijeta pokazali smo vam kako je proteklo naše stotinama milja dugačko putovanje od Indije do Tajlanda. 2 dana nakon što smo isplovili iz Košinske luke, ugledali smo Maldive, koji zahvaljujući djevičanskoj ljepoti svoje raskošne prirode, slove za jednu od najatraktivnijih turističkih destinacija svijeta. Nakon što smo na Uligamu, najsjevernijem od 1000 Maldivskih ostrava, proveli nezaboravno poslijepodne, zaplovili smo prema Bengalskom zalivu, koji nas je čekao sa druge strane južnog Indijskog roga. U društvu Koste i Jarinke ljepše i brže prolazili su dugi dani plovidbe beskrajnim morskim prostranstvom, tokom kojih su se smjenjivali sunce i kiša, zatišje i bura. Bili su tu ujedno i naši posljednji zajednički dani, budući da nas je upravo na Tajlandu nepredvidljiva sudbina povela odvojenim putevima. Koliko je samo dana prošlo od onog jutra kada sam, ispraćen najljepšim željama svojih blago zabrinutih prijatelja, krenuo u ovu nesvakidašnju avanturu. Čini mi se kao da je prošla cijela vječnost, koja se ne da mjeriti satom i kalendarom. Kao i sve velike stvari u životu, i ovo putovanje desilo se nekako slučajno, bez velikog plana. Kada si zadnji put uradio nešto po prvi put, upitao sam jednom samog sebe i nisam bio zadovoljan odgovorom. Svo vrijeme nedostajalo je ono o čemu sam od djetinjstva maštao. Kako bešumno klizim otvorenim morem u susret beskrajnom horizontu, iza čije se ivice kriju sva čuda ovog ogromnog svijeta. I onda su se odjednom posložile kockice i već sam, a da nisam u potpunosti ni shvatio veličinu onoga u što se upuštam, sjedio na palubi jedrilice koja se udaljava od poznate jadranske obale. Od tog dana događaji su počeli prestizati jedan drugog, uvjerivši me brzo kako proživljavam najljepše i najuzbudljivije trenutke svog života. Sada, kada se završava prvo poglavlje ove velike priče, želim se sjetiti svega, ljudi i događaja koji su pomogli da svijet upoznam iz prve ruke, onakav kakav zaista jeste. Na ovom putovanju sreo sam zaista mnogo ljudi i svaki od njih je na svoj način ostavio traga u mom životu. Jedan od prvih bio je Nagib, vlasnik egipatske kompanije Felix, koja pruža usluge vlasnicima manjih brodova koji plove kroz Suetski kanal. Na njega smo naišli u egipatskoj luci Port Said, tražeći nekoga ko će nam pomoći da završimo komplikovanu administrativnu proceduru koju treba obaviti prije plovidbe kroz Suetski kanal. Nagib je u startu bio veoma susretljiv prema nama, možda i zbog činjenice da smo bili prvi Bosanci kojima trebaju njegove usluge. In my life I've been seeing here in the canal many singles come round alone, but I never see a Bosnian, crew from Bosnia, because even when you told me Bosnia, I was surprised about Bosnia, because I never hear about something like Bosnia is coming here in this area, and you are the first here to come in the Suez. You are crazy. No, you are smart. Just to go out
Oprostivši se sa ovim neobičnim čovjekom koji me je svo vrijeme neodoljivo podsjećao na Marlona Branda, kroz jedan od 3 najveća ljudskom rukom izgrađena morska prolaza na svijetu, uplovili smo u Crveno more. Nismo propustili posjetiti piramide u Gizi i dolinu Kraljevo u Luksoru, koji se smatraju jednim od 7 čuda starog svijeta. No kako nismo htjeli da se ovo putovanje pretvori u puki obilazak uobičajenih turističkih ruta, ubrzo smo se našli u pustinji usred ničega. Posjeta autentičnom beduinskom selu u mojim je sjećanjima ostavila posebnog traga. Nikad neću zaboraviti svoje prvo veliko pomorsko iskušenje, koje me je spremno čekalo na samom izlazu iz egipatske luke Port Galib. Napuštajući pitomu egipatsku obalu, Crveno more i zabave ili hira, priredilo nam je avanturu koju nismo tražili. Ma u stvari jesmo, zbog avanture smo i krenuli na putovanje, no nisam je tako zamišljao. Alea se s mukom probija kroz ogromne valove koji prijete da će se već naredni trenutak obrušiti na nas i dramatično promijeniti scenarij cijelog putovanja. Premda je sretan završetak ove avanture još uvijek neizvjestan i dalek, krv koja mi šiba kroz vene zaglušujući riku mora preplavljuje me snagom i ponosom. Uzdam se u sretan kraj. Putovanje oko svijeta odvelo me dalje do obale Sudana, jedne od najvećih zemalja svijeta. Odmah nakon što smo po prvi put kročili na sudansko kopno, čekao nas je susret sa prvim od brojnih stanovnika ove zemlje koju ćemo upoznati u narednim danima. Ime mu je Muhamed. Predložio nam je trgovinu, konkretno robnu razmjenu. S obzirom da se kilometrima daleko nije nalazilo ništa što bi nam ukazalo da se radi o naseljenom predjelu, bilo nam je jasno da Muhamedu ne treba novac. Nakon kraćeg razgovora, služeći se rukama i nogama, shvatamo da je Muhamedu, koji živi kilometrima daleko, potreban šećer za kojeg pošteno nudi 4 ajeta. S obzirom na njihovu boju i veličinu sumnjamo da se radi o kokošinu, a Muhamedovo poznavanje jezika ne dozvoljava nam detaljno raspitivanje o njihovom porijeklu. Impresionirani dostojanstvenim držanjem jednog dječaka pred dvojicom odraslih neznanaca iz nekog dalekog svijeta, bez puno rasprave prihvatamo prijedlog. 4 jajeta, nepoznate ptice, za kilogram sitnog šećera kojeg smo kupili u Grčkoj. Dok smo ga posmatrali kako odlazi, gazeći plitku vodu koja mu je dosezala do koljena prema nekom nama nepoznatom i ko zna koliko udaljenom domu, osjetili smo takvu duboku nježnost prema ovom rano odraslom dječaku, koji ni na trenutak nije htio strancima pokazati kako može biti težak život u ovoj zemlji, niti tražiti bilo šta na što nije mogao uzvratiti. Istočna sudanska obala nadaleko je poznata po čuvenom svjetioniku u Sanganebu, koji već više od 100 godina mornarima olakšava opasnu plovidbu između koralnih grebena, kojih je dosta u ovom dijelu Crvenog mora. Svjetionik u Sanganebu sa svih je strana okružen morem i oštrim grebenima, zbog čega mu nismo mogli prići brodom. Odlučujemo se stoga za čamac koji se kao i mi hrabro bori sa visokim valovima i snažnim vjetrom. Ubrzo nam se pred očima pojavljuje visoka i vitka kamena građevina koja se ističe svojom visinom od 50 i nešto metara. Penjemo se dugim spiralnim stepeništem prema vrhu svjetionika na kojem se nalazi ogromna električna svjetiljka koja se svakih 5 sekundi pali i gasi, upozoravajući brodove na blizinu opasne obale. Mokri do gole kože drhtimo od snažnog vjetra koji prijeti da nas otpuše sa vrha svjetionika. Bez obzira na sve opasnosti kojima smo se izložili da dođemo ovdje, veličanstveni pogled na bajkoviti pejzaž koralnog grebena vrijedio je truda. Iz Sanganeba odlazimo u Suakin, stari lučki grad na jugu Sudana. Zanimljivo je kada u jednom ovakvom gradu, čiji su najveći dani slave davno prošli i koji izgleda osuđen na lagano nestajanje,
upoznaš čovjeka kakav je Muhamed. Visoko obrazovan, poslovan čovjek, dobar poznavalac lokalnih prilika, ali i svih aktualnih događanja u svijetu. So the government, central government, they try to select the people from their areas to govern their areas by themselves. And this is why now he is starting bringing the electricity, water, and making some. Anyhow, there is good progress in that way. And By now, is electricity only by generators? There is no power yeah, now line. by generator, but by 2 or 3 months it will come by Power line. yeah, power line. Yeah. And water. If you come, then coming here, you will get a lot of differences. I'm sure. So this development started very recently. Yes, now. it started recently. As soon as the war stopped in the south, so a lot of money was being saved because most of the money before was going for the war. Maybe I think it's about $1 million daily. Yeah, and now this is stopped because we signed in January 2005 the peace agreement, and all the South war was stopped now, and they are now participating in the central government. And the vice president of the country was from the south. He's called Salva Kiir. It was John Garang before, but he was died in an airplane crash in Uganda, and then they elected his vice president, and now he became the vice president of the country. Kako uvijek puštam srce da me odvede na mjesta koja mi se, a da i sam često ne znam kako i zašto, učine interesantna i vrijedna posjete, ubrzo nakon razgovora sa Muhamedom našao sam se pred zgradom u kojoj suakinski mališani stiču svoja prva školska znanja. Želio sam vidjeti kako školski sistem funkcioniše ovdje u Sudanu i nisam morao dugo čekati na odgovore. Od njenog direktora saznao sam da je ova osnovna škola stara 110 godina i da svi njeni učenici prate nastavu po određenim predmetima, a ne po razredima. Puno je veća lista onoga što nedostaje nego onoga čega ima. Škola, kao i ostatak grada, nije elektrificirana, pa se nastava, razumljivo, izvodi od 8 do 13 sati, dok je dnevnog svjetla. Za edukaciju su, premda suočeni sa ogromnim problemom nedostatka gotovo svake moguće opreme i pribora za učenje, zaduženi nastavnici, njih ukupno 14, od kojih je 11 žena. One su istovremeno i učiteljice i kuharice, budući da same spremaju obroke i užine za osnovce iz Suakina. Jedino nastavnici posjeduju školske udžbenike, a djeci su nedostupne čak i olovke. Strašno je dirljivo kada vidiš nasmijana i bistra lica ove djece, kojima je najveća želja sticanje znanja, a savršen rođendanski poklon olovka i papir. Bilo mi je strašno žao što nisam imao priliku da im to priuštim, s obzirom da u cijelom Suakinu nisam pronašao mjesto na kojem bi mogao kupiti olovke i sveske. A djeca ko djeca, vesela i radoznala, okružuju me sa svih strana i na nevještom engleskom, koji kod njih tako simpatično zvuči, raspituju odakle dolazim i gdje ide. Iako sam sa direktorom imao dogovor da im održim jedan školski čas i ispričam više o zemlji iz koje dolazim, sutra su ih očekivali završni godišnji ispiti, te nisam htio da im oduzmem dragocjeni sat pripreme pred ovaj značajni dan. U njihovom sam se zarazno zabavnom društvu i sam podmladio i gotovo da sam zaboravio da i mene očekuje još puno toga. Vrijeme je za rastanak. Nasmijanih lica i mašući upućuju mi želje za dobar put i mirno more. Jedna od mojih čestih šetnji Suakinom donijela mi je i susret sa Mubarakom, čovjekom čija je životna priča takva da ju je nemoguće slušati, a da te ne obuzme neka duboka tuga i potreba da makar nekako pomogneš. My name is Mubarak Anthony Mas. I'm born at South of Sudan, so I've been at East here, no job, no nothing. I do a little bit this work with the Europeans sometimes, and I get help sometimes. I don't have no job as well as somebody to do. My only job thing I'm doing is just washing. I'm just washing, doing laundry. This is only to maintain. I got 5 children, so I maintain them by suffer.
because the government don't take care for those who speak a little bit of English, only they take care of those who write Arabic. So I'm from South, I don't know Arabic to speak. My language, I got a vernacular language. I got my own dialect, which is Zande language. The children, the first daughter is about 31 years, and she already gave a baby of 5 children. Me also, I born 5, 3 children, 3 girl daughter and 2 boys. I'm almost 56 years old. I was born 1950. This is 106. So now I complete 56 years. God help you, and you are journey to where you want to know. Everything will be for you. Just frankly, please. Thank you very much. Shukran. Duboko me je dirnula njegova priča. Premda siromašan kao crkveni miš, nama, ljudima koji su u njegov svijet došli ravno s mora na elegantnoj jedrilici, želi sreću i dobar život. Uvijek je teško slušati ovakve priče. Nažalost, naslušao sam ih se i previše. Ovdje sam se po prvi put sreo i sa članovima Vasco da Gama Rallyja, grupom entuzijasta i zaljubljenika u more koji su se sa raznih strana iz čak 11 zemalja okupili da zajedno prokrstare od Turske do Indije jednim od najljepših morskih puteva na svijetu. Kako se i naš plan podudarao sa ovako zamišljenom rutom, nije bilo nikakvog razloga da se ne priključimo ovoj šarenoj skupini, nastavljajući u društvu naše putovanje. Nedugo nakon što smo se sreli, ispričao sam im za Mubaraka, nakon čega sam se uvjerio i u njihovu plemenitost. Nije ih trebalo uopšte ubjeđivati da na brzinu skupimo nešto novca i damo ga ovom dobrom čovjeku. Znam da jedna mala gesta neće promijeniti svijet, no isto tako znam da će Mubaraku, koji po cijele dane radi za platu od nekoliko dolara, dobro doći pomoć koju nije očekivao. Kako smo u narednim mjesecima zajedno proživjeli mnogo lijepih i uzbudljivih momenata, nekoliko posada Vasco da Gama Rallyja zaslužilo je moju posebnu pažnju. Prije svih to su Kosta i Arinka, koji na brodu Šedeg plove pod ruskom zastavom. Iako je Kosta iz Odese, a Arinka iz Sibira, zadnjih 15 godina žive u Izraelu. Kosta je već dugo profesionalni kapetan i brod je zapravo njihov jedini dom. Oboje su vješti moreplovci i još bolji prijatelji, uvijek spremni da pomognu. Na njihovu požrtvovanost i pomorsko iskustvo mogli smo se osloniti prilikom plovidbe kroz tjesnac suza i piratsku zonu Arapskog mora, dok u njihovo iskreno prijateljstvo nismo sumnjali ni jednog trenutka. Od svega je možda najvažnije to što sam s njima mogao pričati praktično o bilo čemu, a da to ni jednog trenutka ne postane dosadan razgovor. We was sailing like this, and the wind was coming from here. So we was running with the spinnaker here, 6.5 knots at least, between 7 and 6.5 knots. And suddenly fishermen come from here. The boat was long like mine, maybe a little bit shorter, and they come closer and closer. I say, move, don't come closer. But anyway, they come closer, and when they slow down to get my speed, because I was running maybe 40 knots before, they slow down, the wind catch his boat, and they was long side on my boat. And in this moment, these guys, I start shouting. Yes. Arinka hear the noise inside. I say, stay inside, don't go out. And the guy on the engine start to be scary. He push full gas, so they start to go forward. And when they get half boat in front of my anchor bow, the wind catch nose of his boat, and it was like this. And my boat was pushing him, you know, in the middle like this, and it was scary. Just for fun, you know, it's big pleasure in the life to make something for free, not for the money. Because when you do something for the money, it's different. Isn't it better to just sit on the deck and do nothing? Yeah, and lose your time for nothing. It's the biggest pleasure on the world. And that wood is Olive. olive. Okay. Most of them it's olive, but some of them it's just pieces I found on the beach. That's cool. What is that a symbol of? Wow, but where is the stone? It is, this is the stone. This come here inside. Little motor sailing. And all this stuff coming from pieces like this. This is the material. Yeah, This is we the did for a material. while, It's but
No, this. Maybe we're also gonna be lucky and find some treasures. And after we can come back to civilization to buy DVD and flat television. And big catamaran. Who needs catamaran? Лягушка. Ferrari. TV. For me, when you buy a yacht, you just buy a big hole in the water and you start throwing. Od ljudi s kojim sam u ovih nekoliko mjeseci razvio bliske, prijateljske odnose, izdvojio bih još i Stiva i Patrišu, američki par koji plovi na brodu Equus. Komunikativni, druželjubivi i brižni, prema meni su se odnosili sa posebnom pažnjom kao da sam u njima stekao nove roditelje. Događaji koji su uslijedili nakon što smo zajedno isplovili iz Suakina stavili su na iskušenje snagu i zajedništvo grupe, a meni donijeli dragocjeno saznanje o tome šta u stvari znači blizina ljudi spremnih da preuzmu jedan dio tvog tereta. U malenoj uvali Bere i Sol, na samom izlazu iz Crvenog mora, visoki valovi i vjetar kao da su se urotili protiv nas, ne dozvoljavajući nam danima da se maknemo s mjesta. Nekoliko uzaludnih pokušaja da savladamo opasne morske struje rezultirali su 2 nesrećama kojih se i sada sjetim sa tugom i bolom gubitka. Prilikom jednog pokušaja isplovljavanja, švicarski brod Miau de Mer nasukao se na koralni greben, podmuklo sakriven tamom noći tik ispod površine uzburkanog mora, a samo koji dan kasnije nesreća je stigla i francusku posadu broda Iris. Kvar na brodskim instalacijama izazvao je požar tako iznenadan i snažan da je brod potpuno izgorio i potonuo za samo nekoliko minuta. Na svu sreću, najvažnije od svega, ljudski životi bili su spašeni, što je još jednom potvrdilo vrijednost zajedničke plovidbe. Da su bili sami, sumnjam da bi nesretni Francuzi i Švicarci preživjeli ovo tragično iskustvo. Sa Vasco da Gama relijem plovili smo do Omana, prošavši zajedno i famoznu piratsku zonu Arapskog mora, nakon čega je došlo do neminovnog rastanka. Mi smo preko Indijskog okeana u društvu Koste i Jarinke zaplovili prema Košinu, luci na jugu Indije, dok je ostatak grupe krenuo prema Bombaju, nakon čega se više nismo vidjeli. No, zahvaljujući savremenim sredstvima globalnih komunikacija, saznao sam šta se u međuvremenu desilo sa nekim od članova grupe. Charles i Monique, francuski bračni par čiji je brod Iris izgorio u Crvenom moru, poslali su mi e-mail u kojem kažu kako sanjaju o tome da ponovo imaju 3 metra ispod kobilice, ali da za sada obrađuju 2 kvadrata bašte i jedva čekaju dan kada će ponovo skupiti pare i nabaviti novi brod. Poslali su i fotografiju na kojoj se vide kako sjede na obali i gledaju u more. Vjerovatno su namjerno tražili da ih slikaju s leđa kako im prijatelji ne bi vidjeli tugu u očima. Saznao sam da se Larry i Peg trenutno nalaze na safariju u Keniji, nakon čega će krenuti na neko novo od svojih brojnih putovanja oko svijeta. Čovjek koji je u ovih nekoliko mjeseci vodio našu grupu, Ludovik Brust zvani Lo, obavijestio me da priprema organizaciju novog relija, dok su Kosta i Jarinka trenutno u Maleziji, odakle mi se ponekad jave. Nadam se da će nam se putevi nekada ponovo sresti, kada ćemo na miru i opširnije razgovarati o svemu što nam se desilo od našeg posljednjeg susreta. Zaista nije lako pobrojati sve drage osobe koje sam sreo u ovih nekoliko prethodnih mjeseci, potvrđujući ubjeđenje sa kojim sam i krenuo na ovo putovanje. Da svuda na svijetu, rasuti poput bisera, žive dobri ljudi koji su nekom višom voljom predodređeni da nam postanu prijatelji, makar za kratko. Finalna potvrda da ljudskoj dobroti nema kraja čekala me je upravo ovdje na Tajlandu. U najkraćem, upoznao sam članove jedne neobične francuske porodice koja već 6 godina plovi svjetskim morima i okeanima. Zamislite samo moje iznenađenje kada mi, nakon samo nekoliko sati poznanstva, velikodušno poklanjaju svoj brod Sibel, ne tražeći pritom nikakvu naknadu. Oni su naime kupili novi brod, a Sibel već 2 godine stoji privezan u kostarikanskoj luci čekajući novog vlasnika. Nemam riječi kojim bih opisao koliko me je ovaj neočekivani poklon uzbudio. U prvi mi je moment došlo da skočim i zaplešem od sreće.
Više nije bilo nikakve sumnje u kojem će se smjeru nastaviti moje putovanje oko svijeta. Suviše sam uzbuđen da bi sada mogao razmišljati o detaljima. Znam samo da što prije moram odletiti u Kostariku na sasvim drugi kraj svijeta i ući u posjed svog novog vlasništva. Čekat ću vas tamo za 7 dana.